Prijem učenika generacije Muftija Dedović organizira već duži niz godina, čime zapravo nastoji poslati poruke podrške svim učenicima u nastavku njihovog akademskog obrazovanja i zalaganja da postanu korisni članovi šire društvene zajednice. Tokom susreta sa Muftijom učenici su iskazali visok stepen odgovornosti i ozbiljnosti. Danas ovaj susret me ispunio lijepim emocijama i ohrabrio me i drago mi je ovako, da kažem, pored ovih ne samo protokolarnih susreta s raznim ljudima iz društva, susret sa osobama iz ovoga miljea treba čuti, na taj način u stvari dobijemo jedan utisak, jedan uvid u jedno društveno stanje i svijest kod mladih ljudi kroz ovaj susret. I evo, zbog toga mi je to drago i evo, sretni smo zbog toga da imamo takvu omladinu i da će omladina ići putem znanja, da će raspoznavati vrijednosti, da će ostati predana vrlinama i da ih ovaj svijet, ovaj, da kažemo, mamljivi svijet, svijet koji okupira danas, dinamični svijet, brzi svijet i protoka informacija i tehnologija, da će oni to znati usidriti u pravome smjeru i u svoju korist na dobrobit društva. U gesti Muftije Dedovića učenici su prepoznali svojevrsno priznanje za uloženi trud i zalaganje tokom četverogodišnjeg školovanja. Znači nam što je njemu to bitno, što mu je bitno gdje će završiti omladina koja se školovala u ovom gradu, pa među najboljim učenicima gdje će ih životni putevi odvesti, i mislim da je ovo jedan čin koji zaista zapečatio samo ovo naše školovanje, i njegove poruke koje smo dobili su tu da ih nosimo kroz naše buduće fakultetske obaveze. Zaista ovu priliku želim iskoristiti da se zahvalim mostarskom mufti Efendi Salemu Dedoviću na ovom jako lijepom gestu i priznanju koji će nama zaista značiti. Zaista Dunjaluk je pun iskušenja, ali se nadam uz Božju pomoć da ćemo, ako Bog da, to sve prebroditi uz ovakve ljude, ovakve riječi i lijepe geste za koje nadam da će se nastaviti. Lijepo je kada neko prepozna ono što smo radili kroz naše srednjoškolsko obrazovanje, a ovo je nešto posebno. Prije svega mostarski muftija je prepoznao i pozvao nas na prijem kod sebe i uputio nam i lijepe želje i lijepe poruke kako za naš dosadašnji rad, tako i za naš budući rad, i ovo za mene predstavlja jednu jako lijepu gestu, jedan događaj koji ću ja sigurno pamtiti. Tokom prijema učenicima generacije direktor Narodne biblioteke Mostar Omer Mičević uručio godišnje članske karte ove ustanove koje kao simboličku gestu finansiralo mostarsko muftijstvo.